Evo, zahvaljujem gospodinu Šulentiću. Sad otvaram javnu raspravu. Molila bi gospodina Vodnicu, ako može dodati mikrofon, ne znam je li tu ili neko iz mjesnog odbora. Dakle, molim vas da se u mikrofon predstavite sa imenom i prezimenom radi zapisnika, kako bi to kasnije mogli obraditi u izvješću službeno. Evo, gospodina Vodnica, evo ja ću onda prvi. Ja može. Hvala. Pozdravljam gospođu Burić, gospođu Lončarić i gospodina Šulentića. Prva stvar, želim vas zamoliti da mi odnosno da mi potvrdite. Možete ova... sam predstaviti. Ja, oprostite, ja se nisam predstavila, ja sam Ivana Dramija i pokrenula sam sa ugroženim stanovnicima zakona i inicijativu za mijenjanje ovog plana. Želim vas pitati da mi potvrdite da li je ova knjiga, knjiga 1 mali zakon, knjiga 1, knjiga 2 mali zakon, u PUA, da li je to službeni dokument? Ne znam koje je tu koje je izloženo. Ovo što je izloženo. Ovo je tu na stolu, onda ide. Je. Ni vi, ni gospođa Lončarić, u vašem predstavljanju plana niste napomenuli, a mislim da je to izuzetno važna napomena, da ste se prilikom izrade plana, osim na, oprostite, ne bih dobro s ovim učalima, da ste se prilikom izrade ovog prijedloga plana služili također programom za izradu urbanističkog plana uređenja Zadar Mali, izražen od Adžuma D.O. i tako dalje, koji je napravljen 13. lipnja 2008. a vi ste vaš plan uređenja sklopili s ugovor sa gradom Dubrovnikom 31. listopada 2008. godine. Također, moram pobiti, ja ovdje sad momentalno ne govorim osobno ime, ja imam i svoje osobne. Na početku ugovora sam ja naglasila da to na temelju tog programa koji je zaključio poglavarstvo u svojim 13. Na koje niste spomenuli. Ja jeste, oprosti, ali možemo pričati. Onda se pričala zato jer sam prije dobila primjedbu da to nije istina, da je arhitektonski biro sudjelovao u da je to bila podloga, jedna podloga. To je bila podloga. Dobro. Zato što Vlada nije bila odluke u istinu. Hvala vam na pojašnjenje. Druga stvar, objasnite mi, također pričali ste o zaštiti kulturnih dobara. Kuća na Dramija, znači moja kuća privatna i sestrina, je predložena pod preventivnu zaštitu. Postojeći Ljetnikovac Zamana, koji ima zaštitu registra kulturnih dobara Republike Hrvatske, ondašnje Jugoslavije, od 1957. godine, prije 3 ili 4 dana je gospodin Drobić, vlasnik Ljetnikovca, dobio rješenje kojim se na osnovu zakona, članka 13 zakona o zaštiti kulturnih dobara, briše iz zaštite. To je još jedno pitanje. Za vas, drugo, ne znam koliko ste vi, kad ste radili sve ove vaše planove, imali uopće uvida na to što se stvarno dešava na terenu. Jer mislim da ako se plan radi u Zagrebu uz pomoć arhitekta, kolega vaših arhitekata iz Dubrovnika, kako je moguće da meni jučer pred svjedocima predsjednik mjesnog odbora primijeti da moram biti zahvalna zato što mi je zemlju iz zelenog pojasa prebacila u građevinsko. Ja ne znam onda u kojoj mi državi živimo i u kojoj vremeni. A pošto ne želim ja govoriti cijelo vrijeme, ovdje su stanovnici zakona i neka vam svak od njih reče ono što misli. Ja imam još dosta toga, mi ćemo to zapisati, osnovat ćemo udrugu i obratit ćemo se tamo gdje mislim da se trebamo obratiti. Evo, zahvaljujem.